Ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Bilo je to geslo ovogodišnjeg Holivina u crkvi Svetog Leopolda Mandića u Požegi. Holivin, ili na hrvatskom Svetost pobjeđuje, je misno bijenje mladih koje se već niz godina organizira noć uoči svih svetih diljem Hrvatske i svijeta. Holivin je nastao kao katolički odgovor na silno marketinški propagirani poganski blagdan Noć vještica, koji je izravno suprotstavljen katoličkoj tradiciji. Svetu misu, klanjanje i katehezu predslavio je velečasni Ivica Bošnjak, kuzmički župnik i duhovnik u katoličkoj osnovnoj školi i katoličkoj gimnaziji u Požegi. Mladi se sve više upoznaju s tim i da onda sve više dolaze u crkvu. Nažalost, naravno, ima i oni koji slave taj poganski običaj, rekao bih više iz neznanja, ali to neznanje zna biti opasno. Uvijek pobjeđujemo sa Bogom. Da je Bog naša pobjeda u svakoj našoj kušnji, u svakoj našoj napasti, u svakom našem problemu, u našoj vjeri. Bog pobjeđuje i donosi plodove, nekad te plodove vidimo, nekad ne vidimo, nekad nam je teško, hodamo pustinjama tamo vamo, ali ako smo s Bogom pobjeđujemo i nemamo se ničega bojati. I mislim da je to glavna poruka i ove svjetkovine svih svetih, u tome su nam primjer naši sveci koji su upravo to dokazali. I to je velika poruka nama i mladima ovdje okupljenima i tim elanom idemo dalje. To me raduje. Naši mladi, župe Sv. Leopolda Mandića, opet su na veliko nas ugodno iznenadili. Ponajprije, ponajviše svojom požrtvovnošću, svojim odricanjem, svojim iskazivanjem poštovanja prema Bogu, prema čovjeku, prema mladima. Ovogodišnji Holivin nosi naslov ili moto ili geslo: ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Posljednici Rimljanima, Sveti Pavao nam baš tako poručuje. Istina, ako je Bog za nas i ako to čvrsto uzimamo takvim istinitim, onda se nikoga i ničega ne trebamo bojati. Svetu misu i cjelokupni program animirali su domaćini, križari župe Svetoga Leopolda Mandića. Posebnost ovogodišnjeg programa bio je slavljenički pjevačko-plesni flashmob u crkvi i prigodni scenski prikaz. Ja sam zadovoljna ovogodišnjim Holivinom, jer pripremali smo se dosta, a to je zato što smo izbacili predstave drugih i igrokaze drugih, jer smo smatrali da je ovogodišnji Holivin bit da svi shvate što je Holivin, Svetost pobjeđuje, a osim toga nama je bilo važno i da shvate ovogodišnji citat koji je bio: ako je Bog za nas, tko će protiv nas. I to je sve što bih mogla reći nekome ako me pita šta je bilo na ovom Holivinu. A za mlade koji nisu mogli doći, preporučila bih da pogledaju videe, da pogledaju snimke i da se iduće godine pridruže. Zasigurno mi se sve svidjelo, ali najviše mi se svidjelo scenski prikaz. Tam sam se, u većini tog sam se pronašao i također je bilo lijepo i klanjanje, i slavljenje Isusa preko pjesme, i jednostavno bilo mi je prelijepo i doći ću definitivno iduće godine.